E, mi smo u planu bili da odgovorimo na 50 pitanja večeras ali se već odužlava nasa, naša emisija odgovorit ćemo još na ovo posljednje pitanje a ako bog da u narednim emisijama ćemo odgovoriti na pitanja koja smo pripremili za večeras pitanje želim da priđem na islam pa me zanima da li mogu ja kao osoba koja nikada nije prije imala doticaja sirom da priđem na islam Svakako, bez obzira insan kako se deklarisao prije nego što uđe u islam, da li je bio ateista, da li je bio kršćanin, da li je bio židov, ili, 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 bez obzira kako se deklarisao, svi ljudi mogu da prime islam. Od blagodati i potpunosti savršenstva islama jeste da svi ljudi, bez obzira na boju koži, bez obzira na koji jezik govori, bez obzira gdje su rođeni, bez obzira kako se njovi roditelji deklarisali, bez obzira svako može da postane musliman. Znači, da li mogu da postane musliman zato što jednostavno prije toga nisam imao nikakav dodir sa vjerom? Svakako. I ljudi ateisti, i ljudi koji su odrasli u porocama, koji se deklarišu kao kršćanske ili židovske, a nisu prakticirali vjeru, da li čovjek može postati musliman? Da.